Jutarnja molitva pod Božjom zaštitom danas. Gospodine moj, Oče nebeski, u tišini ovog novog jutra dolazim pred Tvoje lice sa zahvalnim srcem i dušom koja želi biti blizu Tebe, jer znam da je svako jutro koje si mi darovao nova prilika da hodim u Tvojoj milosti i da osjećam Tvoju prisutnost u svemu što činim, u svakom koraku koji napravim, u svakoj riječi koju izgovorim i u svakoj misli koja mi prolazi kroz um, jer Ti si izvor mog života, Ti si svjetlost koja obasjava moju stazu i Ti si snaga koja me diže kada padnem i kada se osjećam slabim i nemoćnim pred izazovima ovoga dana koji se upravo otvara predamnom poput prazne stranice na kojoj ću pisati priču svog dana uz Tvoje vodstvo i Tvoju mudrost. Hvala Ti, Gospodine, što si me probudio u ovo jutro, što mi daješ dah u prsima, što moje srce kuca i što mogu otvoriti oči i vidjeti svijet koji si stvorio u svojoj ljepoti i čudu. Hvala Ti što nisam sam, što si uz mene u svakom trenutku, u svakoj sekundi mog života, u svakoj radosti i u svakoj tuzi, u svakoj nadi i u svakoj brizi, jer znam da me nikada nisi napustio i da me nikada nećeš napustiti, jer Tvoja ljubav je vječna i Tvoja vjernost traje zauvijek, od naraštaja do naraštaja, od jutra do večeri, od početka do kraja. I ja se utječem toj ljubavi kao dijete koje traži zagrljaj svog oca, kao putnik koji traži dom, kao žedna duša koja traži izvor žive vode, koja utažuje svaku žeđ i koja osvješava svaki umor. Gospodine, u ovom trenutku tražim Tvoje lice i čeznem za Tvojom blizinom. Želim da Tvoj duh ispuni svaku pukotinu mog srca, svaku ranu koja je ostala od jučerašnjih dana, svaku nesigurnost koja me hvata kada pomislim na ono što me čeka danas, jer znam da bez Tebe ne mogu ništa učiniti, da bez Tvoje snage padam, da bez Tvoje svjetlosti lutam u tami, da bez Tvojeg glasa ne znam kamo ići. I zato molim Te, Oče moj, budi sa mnom danas, hodaj sa mnom kroz svaki sat ovog dana, govori mi kroz Tvoju riječ, vodi me svojim duhom, jačaj me svojom milošću i čuvaj me pod sjenom svojih krila, kao što si obećao u Svetom pismu da ćeš čuvati one koji se utječu Tebi. Tvoja riječ kaže: Gospodine, jutrom čuj moj glas, jutrom Ti izlažem molbu i iščekujem. I zato Ti sada, u ovom ranom jutru, izlažem svoje srce, svoje misle, svoje strahove i svoje nade, jer želim da ovaj dan počne s Tobom i da se završi s Tobom. Želim da svaki trenutak bude posvećen Tebi, da svaki dah bude zahvala Tebi, da svaki pokret bude u skladu s Tvojom voljom, jer Ti si moj stvoritelj, moj spasitelj, moj učitelj i moj najbolji prijatelj. Ti si onaj koji me poznaješ bolje nego što ja sam sebe poznajem. Ti vidiš dubine mog srca, vidiš moje najskrovitije želje, vidiš moje slabosti i moje snage i unatoč svemu tome ljubiš me bezuvjetnom ljubavlju koja me ostavlja bez riječi i koja me ispunjava neopisivim mirom. Gospodine Isuse Kriste, Ti si svjetlost svijeta i molim Te da budeš svjetlost mog života danas, da osvijetliš moj put kada ne znam kuda da idem, kada se nalazim na raskršću odluka i ne znam koji smjer izabrati, kada sumnjam u sebe i u svoje sposobnosti, kada me obuzme strah od nepoznatog i neizvjesnog, Ti budi ta svjetlost koja tjera svaku tamu, koja razbija svaku sumnju, koja donosi jasnoću i razumijevanje, jer Tvoja svjetlost nije samo fizička svjetlost koja obasjava put predamnom, već je to duhovska svjetlost koja prodire u najdublje dijelove mog bića i koja mi pokazuje istinu, koja mi otkriva Tvoju volju i koja me vodi prema onome što je dobro, plemenito i sveto. U ovom jutru predajem Ti svoj um, molim Te da očistiš moje misli od svega što nije od Tebe, od svake negativnosti, od svake gorčine, od svake zabrinutosti koja me spriječava da u potpunosti vjerujem Tebi, jer znam da su Tvoje misli prema meni misli o miru, a ne o zlu, misli o budućnosti i nadi, kako si obećao kroz svog proroka, i ja se držim tog obećanja kao utopio koji se drži čvrste stijene usred oluje, kao ona koji se drži užeta kojega vuče iz duboke vode, jer Ti si moja stijena, Ti si moja tvrdava, Ti si moje utočište i moja snaga, uvijek prisutna pomoć u nevolji. Oče nebeski, predajem Ti svoje srce danas, molim Te da mi daš srce koje kuca u ritmu Tvoje ljubavi, srce koje vidi druge onako kako Ti vidiš, srce koje oprašta onako kako Ti opraštaš, srce koje voli bezuvjetno i koje ne traži vlastitu korist, srce koje je puno milosrđa, sućuti i razumijevanja,
jer znam da sam i ja primio toliko milosti od tebe, da si mi oprostio bezbroj puta, da si me dignuo kada sam pao, da si me iscijelio kada sam bio slomljen, da si mi dao novu šansu kada nisam zaslužio, i zato želim biti odraz tvoje ljubavi u ovom svijetu. Želim da moje riječi budu riječi utjehe, da moji postupci budu postupci ljubavi, da moj život bude svjedočanstvo tvoje dobrote i milosti. Gospodine, pred tobom su svi moji putovi danas, svaka obaveza koju moram ispuniti, svaka odgovornost koju nosim, svaki zadatak koji me čeka, svaki susret s drugim ljudima, svaki razgovor koji ću voditi, i molim te da budeš prisutan u svemu tome, da mi daš mudrost kada trebam donijeti odluke, da mi daš strpljenje kada me stvari ispituju, da mi daš ljubaznost kada susretnem ljude koji možda nisu ljubazni prema meni, da mi daš hrabrost kada trebam stati za istinu, da mi daš poniznost kada mi uspjeh dođe i da mi daš vjeru kada se suočim s preprekama koje izgledaju nepremostivo. Tvoja riječ me uči. Pouzdaj se u Gospoda svim srcem svojim i ne oslanjaj se na svoju pamet. Na svim putovima svojim priznaj ga i on će uravnati staze tvoje. I to je moja molitva danas, Gospodine, da se ne oslanjam na svoju vlastitu pamet koja je ograničena i nesavršena, već da se potpuno pouzdam u tebe, u tvoju mudrost koja nadmašuje svako razumijevanje, u tvoje vodstvo koje je uvijek sigurno i istinito, jer ti vidiš ono što ja ne vidim, ti znaš ono što ja ne znam, ti razumiješ ono što je za mene tajna i zato predajem sve tebi. Svaku brigu, svaki plan, svaku želju, svaki san i molim te da tvoja volja bude učinjena u mom životu. Ne moja volja, već tvoja, jer znam da je tvoja volja uvijek najbolja, uvijek savršena, uvijek puna ljubavi i dobrote prema meni. Gospodine, molim te za zaštitu danas. Pokri me svojom rukom, ogrni me svojim milosrđem, zaštiti me od svake opasnosti, od svega što bi mi moglo nauditi tijelom ili duhom. Čuvaj me od nesreća, od bolesti, od zla koje vreba, od napasti đavola koji kao rikajućaj lav kruži, tražeći koga da proždere. Ali ja znam da sam siguran pod tvojom zaštitom. Kao što tvoja riječ kaže, tko živi pod zaštitom Svevišnjega, on prebiva u sjeni Svemoćnoga. I ja biram da živim pod tvojom zaštitom, da prebivam u tvojoj blizini, da se utječem tebi kao svom Bogu, svojoj utvrdi, u kojeg se uzdam. Molim te, Gospodine, čuvaj moju porodicu danas, svaku osobu koja mi je draga, svako dijete, svaku majku, svakog oca, svaku braću i sestru, sve koji su dio mog života. Čuvaj ih na putovima kojima idu, zaštiti ih na njihovim radnim mjestima, u njihovim domovima, gdje god da se nalaze. Budi njihova svjetlost i njihova zaštita, kao što si moja. Daj im zdravlje, snagu, mudrost i mir. Neka osjete tvoju prisutnost u svojim životima. Neka znaju da nisu sami, da ti bdiješ nad njima i da ih voliš beskrajnom ljubavlju, koja nikada ne prestaje. Gospodine, molim te za moju zemlju, za Hrvatsku, za ovu prekrasnu zemlju koju si nam dao, za njene planine i mora, za njene gradove i sela, za njene ljude koji rade, koji se trude, koji se bore za bolju budućnost. Molim te, blagoslovi ovu naciju, donesi mir u svako srce, donesi jedinstvo tamo gdje ima podjela, donesi nadu tamo gdje ima malodušnosti, donesi pravdu tamo gdje ima nepravde, donesi ljubav tamo gdje ima mržnje. Blagoslovi naše vođe da vode mudro i pravedno. Blagoslovi naše učitelje, naše liječnike, naše radnike, sve one koji služe ovoj zemlji na različite načine. Daj im snagu, zdravlje i posvećenje u onome što čine. Molim te posebno za mlade ljude u Hrvatskoj, za djecu i tinejdžere koji odrastaju u ovom vremenu punom izazova, punom iskušenja, punom zbunjenosti. Budi njihova svjetlost, njihov vodič, njihova nada. Zaštiti ih od zla, od ovisnosti, od loših utjecaja. Pomozi im da pronađu svoj put u životu, da otkriju svrhu koju si ti zamislio za njih, da rastu u mudrosti i u poznavanju tebe i da postanu svjetla koja sjaje u ovom svijetu koji često živi u tami. Molim te, Gospodine, i za starije osobe, za bake i djedove, za sve one koji su prošli kroz toliko toga u životu, koji su vidjeli dobre i teške dane,
koji sada možda pate od samoće, od bolesti, od zaboravljenosti. Daj im utjehu, daj im mir, neka znaju da nisu zaboravljeni, da su dragocjeni u tvojim očima, da njihov život ima značenje i vrijednost i podsjeti nas sve da poštujemo i volimo one koji su prije nas hodili ovim putem života i koji nam mogu pružiti mudrost svojih iskustava. Oče nebeski, molim te za sve koji danas pate, za sve koji su bolesni tijelom ili dušom, za sve koji prolaze kroz teške trenutke, kroz krize, kroz tugovanje, kroz tugu koja pritišće srce poput teškog kamena. Daj im snagu da izdrže, daj im nadu da će doći bolji dani, daj im vjeru da ti vidiš njihovu bol i da nisi ravnodušan prema njihovim suzama. Jer ti si Bog koji je blizu slomljenih srcem i koji spašava one koji su skrušenog duha. Molim te, dotakni njihove živote svojom iscijeliteljskom moći. Donesi utjehu tamo gdje ima bola, donesi svjetlost tamo gdje ima tame, donesi život tamo gdje ima smrti. Gospodine Isuse, ti si rekao, dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. I ja dolazim k tebi danas sa svim svojim umorom, sa svim svojim teretima, sa svim svojim brigama i strahovima i polažem sve to pred tvoje noge, jer više ne želim nositi to sam, ne mogu nositi to sam. Previše je teško, previše je komplicirano, previše me iscrpljuje i zato prihvaćam tvoj poziv, dolazim k tebi i molim te, odmori moju dušu, donesi mir koji nadilazi svako razumijevanje, mir koji može doći samo od tebe, mir koji ostaje čak i usred oluje, mir koji čuva moje srce i moj um. Molim te, Gospodine, oprosti mi sve moje grijehe, sve pogreške koje sam napravio, sve loše odluke koje sam donio, sve riječi kojima sam nekoga povrijedio, sve misli koje nisu bile čiste, sve postupke koji nisu bili u skladu s tvojom voljom. Znam da sam daleko od savršenstva, da padam iznova i iznova, ali također znam da je tvoja milost veća od svih mojih grijeha, da je tvoja ljubav jača od svega mog pada i da kada ispovijedam svoje grijehe, ti si vjeran i pravedan da mi oprostiš i očistiš me od svake nepravde, kako obećavaš u svojoj riječi. I zato dolazim k tebi u pokajanju, sa srcem koje želi biti bolje, koje želi hoditi tvojim putem, koje želi biti bliže tebi. Gospodine, molim te da obnoviš moj duh danas, kao što je tvoja milost nova svako jutro, kao što su tvoja milosrđa nova svako jutro. Velika je tvoja vjernost, kako piše u Lamentacijama. Daj mi svjež pogled na život, daj mi novu perspektivu. Pomozi mi da vidim prilike tamo gdje vidim samo probleme. Pomozi mi da vidim nade tamo gdje vidim samo teškoće. Pomozi mi da vidim tvoju ruku na djelu čak i kada okolnosti izgledaju nemoguće, jer ti si Bog nemogućeg. Ti si Bog koji otvara vrata koja nitko ne može zatvoriti. Ti si Bog koji čini način gdje nema puta. Ti si Bog koji hrani u pustinji i koji daje vodu iz stijene. Molim te da mi daš vjeru koja ne posustaje, vjeru koja se ne temelji na onome što vidim, već na onome što ti obećavaš. Vjeru koja zna da si ti na djelu čak i kada ja ne razumijem što se događa. Vjeru koja pjeva usred noći, vjeru koja hvali čak i u oluji. Vjeru koja kaže, ipak ću se ja radovati u Gospodu, klicat ću Bogu spasenja svojeg, čak i kada sve druge stvari propadaju, jer ti si moja snaga, ti si moj spas, ti si moja pjesma i u tebi nalazim razlog za radost koja ne ovisi o vanjskim okolnostima, već izvire iz dubokog poznavanja toga tko si ti i što si učinio za mene. Oče, molim te da me naučiš biti zahvalan u svemu, da vidim tvoje blagoslove u malim stvarima, u jednostavnim trenucima, u svakodnevnom životu, da ne čekam velike stvari da bih ti zahvaljivao, već da učim biti zahvalan za svaki dah, za svaki obrok, za svaki dom, za svaku osobu u mom životu, za svaki izlazak sunca, za svaku priliku da služim, za svaku priliku da volim, jer zahvalnost otvara oči srca da vidi koliko toga imam, koliko je mnogo razloga za hvalu, koliko je veliki tvoj dobrota prema meni u svakom trenutku mog života.
Gospodine, molim te da me naučiš biti strpljiv, jer znam da se mnogo toga ne događa preko noći, da je tvoj način rada često postupan, da ti gradiš stvari polako ali sigurno, da ti oblikuješ moj karakter kroz različite okolnosti, kroz čekanje, kroz ispitivanja. I molim te, pomozi mi da ne gubim nadu kada stvari ne idu brzinom kojom bih želio, nego da vjerujem da ti znaš pravo vrijeme za sve, da imaš savršen plan i savršeno vrijeme i da ću kada dođe pravo vrijeme vidjeti plod tog čekanja, vidjeti zašto si dopustio određene stvari, razumjeti tvoju mudrost koja je daleko iznad moje. Molim te, Gospodine, daj mi hrabrost da živim odvažno za tebe danas, da ne budem tih kada trebam govoriti, da ne budem pasivan kada trebam djelovati, da ne budem bojažljiv kada trebam stati za istinu. Daj mi snagu da budem drugačiji u svijetu koji često ide u pogrešnom smjeru, da budem svjetlost u tami, sol u svijetu koji gubi ukus, glas koji govori nadu tamo gdje ima beznađa. Jer me nisi pozvao da se skrivam, već da sijam. Nisi me pozvao da budem nevidljiv, već da budem tvoj svjedok, da svojim životom pokažem da ti postojiš, da si stvaran, da si dobar i da želiš odnos sa svakim čovjekom. Gospodine, molim te, vodi me danas u svakom koraku, u svakom susretu, u svakoj situaciji. Neka tvoj sveti duh bude moj vodič, moj učitelj, moj utješitelj. Neka me upozorava kada sam na krivom putu, neka me ohrabruje kada me hvataju sumnje, neka mi govori istinu kada me obmanjuju laži ovog svijeta, neka me ispunjava svojom prisustvošću tako da prelijem na druge, da iz mene teku rijeke žive vode koje donose život tamo gdje prolazim, da budem blagoslav za druge, da moj život ostavlja pozitivan trag, da ljudi vide razliku koju ti činiš u životu onoga tko hodi s tobom. Molim te za sve koji će mi se naći na putu danas, za ljude koje ću sresti, s kojima ću razgovarati, s kojima ću raditi. Daj mi oči da vidim njihove potrebe, uši da čujem njihove tihe vapaje za pomoći, srce da osjeti njihovu bol i ruke koje su spremne pomoći. Molim te da budem tvoj instrument danas, da kroz mene drugi osjete tvoju ljubav, tvoju dobrotu, tvoju milost i da možda netko danas zbog našeg susreta dođe malo bliže tebi, otkrije malo više o tvojoj prirodi i nauči da si ti Bog koji voli, koji se brine, koji čuje i koji odgovara na molitve svog naroda. Oče nebeski, znam da je život pun iznenađenja, da ne znam što mi ovaj dan donosi, koje izazove ću sresti, koje prilike ću dobiti, koje testove ću proći, ali jedno znam sigurno, znam da ćeš ti biti sa mnom, da me nećeš ostaviti sama, da će tvoja ruka voditi moju ruku, da će tvoj glas voditi moj put, da će tvoja ljubav nositi moje srce i to je dovoljno. To mi daje mir, to mi daje sigurnost, to mi daje hrabrost da idem naprijed bez straha, jer ako si ti sa mnom, tko može biti protiv mene? Ako ti brineš o meni, zašto bih se zabrinjavao? Ako ti držiš moj život u svojim rukama, zašto bih se bojao sutrašnjice? Gospodine, molim te, podsjećaj me danas da sam tvoje dijete, da sam voljen, da sam prihvaćen, da sam cijenjen ne zbog onoga što radim, već zbog onoga što sam u tvojim očima, da moja vrijednost ne dolazi od uspjeha ili neuspjeha, od mišljenja drugih ljudi, od onoga što posjedujem ili ne posjedujem, već dolazi od činjenice da sam stvoren prema tvojoj slici, da si me ti otkupio skupocjenom cijenom, da si dao svog jedinog sina za mene i da me voliš beskrajnom ljubavlju koja nikada neće prestati, koja nikada neće razočarati, koja nikada neće izdati. Molim te, Gospodine, pomozi mi da živim u toj istini danas, da hodam sa uzdignutom glavom ne zbog oholosti, već zbog znanja tko sam u Kristu, da govorim sa smjelošću koja dolazi od poznavanja da sam tvoje dijete, da djelujem sa autoritetom koji mi daješ kao tvom sljedbeniku i da odbijem laži neprijatelja koji mi šapće da nisam dovoljno dobar, da nisam vrijedan, da sam neuspjeh, da nemam budućnost, jer te laži nemaju moć nadamnom kada znam istinu tvoje riječi koja kaže da sam nova kreatura, da je staro prošlo, evo, novo je postalo, da sam više nego pobjednik u onome koji me ljubio. Gospodine Isuse,
ti si pastir dobar koji poznaje svoje ovce i tvoje ovce poznaju tvoj glas. I molim te da moj duhovni sluh bude otvoren danas, da čujem tvoj glas kad mi govoriš, da te prepoznam usred svih drugih glasova koji me pokušavaju odvući u pogrešnom smjeru, da slijedim tvoje vodstvo, a ne svoje vlastite želje koje me često vode na stranputice, jer ti vodiš svoje ovce na zelene pašnjake i k mirnim vodama, ti obnavljaš dušu, ti vodiš stazama pravde radi svog imena i čak i kada prolazim kroz dolinu sjena smrti, neću se bojati zla jer si ti sa mnom. Tvoj štap i tvoja palica tješe me, ti pripremaš stol predamnom na očigled mojih neprijatelja, mažeš mi glavu uljem, moja je čaša prepuna. Molim te, Gospodine, da danas osjećam tu prepunost, da ne živim u oskudici uma, već u obilju milosti, da ne mislim siromašno, već da mislim iz perspektive tvog kraljevstva gdje ima više nego dovoljno za sve moje potrebe, gdje ima dovoljno ljubavi, dovoljno milosti, dovoljno snage, dovoljno mudrosti, dovoljno materijalno, dovoljno duhovnih blagoslova. Jer ti si Bog više nego dovoljno, ti si El Shaddai, Bog svemogući i u tebi ne manjka ništa. I kada sam povezan s tobom, imam pristup svemu što mi treba za život i pobožnost. Oče, predajem ti svoje financije danas, svoj rad, svoje poslovanje ako imam, svoje studiranje, svaku materijalnu potrebu i molim te, otvori vrata mogućnosti. Daj mi mudrost da upravljam dobro onim što mi povjeriš. Nauči me biti dobar upravitelj tvojih blagoslova. Daj mi velikodušno srce koje dijeli sa drugima, koje zna da je blagoslov biti blagoslov. I pomozi mi da nikada ne stavim novac ili materijalne stvari na prvo mjesto u mom životu, već da uvijek ti budeš na prvom mjestu. Jer znam da kada tražim prvo tvoje kraljevstvo i tvoju pravdu, sve ostale stvari bit će mi dodane, kako si obećao. Gospodine, molim te za sve ljude koji danas nemaju što jesti, koji nemaju gdje spavati, koji žive u siromaštvu, u ratu, u progonstvu, koji pate zbog nepravde, zbog nasilja, zbog zlostavljanja. Budi njihova nada, njihovo utočište, njihov osloboditelj. Podigni ljude koji će im pomoći, koji će biti tvoje ruke i noge u ovom svijetu. Podsjeti nas sve da smo pozvani voljeti svog bližnjeg kao sebe samog, da brinemo jedni o drugima, da nosimo bremena jedni drugih i tako ispunimo zakon Kristov, jer što god činimo najmanjima od tvoje braće, tebi činimo. Molim te, Gospodine, daj mi danas oči da vidim potrebe oko sebe, uši da čujem vapaje tiho izgovorene, srce da osjeti bol drugih i volju da učinim nešto, ma koliko malo, da donesem nadu, utjehu, pomoć, jer znam da ne mogu promijeniti cijeli svijet, ali mogu promijeniti svijet za jednu osobu, mogu donijeti osmijeh na jedno lice, mogu biti razlog zašto netko danas osjeti da nije sam, da postoji netko kome je stalo, da postoji Bog koji ga voli i koji se brine o njemu. Oče nebeski, dok ovaj dan ide naprijed, molim te da moja duša ostane usidrena u tebi, da što god se događa oko mene, unutar mene vlada tvoj mir, tvoja prisutnost, tvoja sigurnost. Pomozi mi da ne dozvolim da me okolnosti diktiraju raspoloženje, da me vijesti uznemire, da me problemi paraliziraju, već da ostanem čvrst u vjeri, nepokolebljiv u nadi, stalan u ljubavi, jer ti si moja stijena, moj temelj koji se ne može poljuljati i dok sam na tom temelju mogu izdržati svaku oluju, svaki napad, svaki izazov. Molim te, Gospodine, da u ovom danu tvoje ime bude proslavljeno kroz moj život, da sve što činim bude na tvoju slavu, da moj život bude živa žrtva, sveta i ugodna tebi, što je moja duhovna služba, kako piše u tvojoj riječi. Pomozi mi da ne živim za sebe, već za tebe, za onoga koji je umro za mene i uskrsnuo, da moj život ima vječno značenje, da ono što radim ima vrijednost koja prelazi ovaj trenutni život i doseže u vječnost. Gospodine, molim te, pripremi me za sve što ovaj dan donosi. Ojačaj moj duh, obnovi moju snagu, ispuni me svojim duhom, oruđaj me svojom riječju koja je živa i moćna, oštrija od svake dvosjeklog mača. Daj mi mudrost sa visine koja je čista, mirotvor, blaga, poslušna, puna milosrđa i dobrih plodova. Molim te da danas donesem plod koji ostaje, plod tvog duha, ljubav, radost, mir, strpljenje,
blagost, dobrotu, vjernost, krotost, uzdržljivost. Neka moj život proizaša ti plodovi koji pokazuju da živim u tebi i da ti živiš u meni. Gospodine, molim te da ovaj dan bude ispunjen tvojom prisutnošću u svakom detalju, u svakom trenutku, u svakoj aktivnosti, bilo da radim ili odmaram, bilo da govorim ili šutim, bilo da sam u društvu ili sam, neka sve bude posvećeno tebi i neka sve donosi slavu tvom imenu, jer želim da moj život bude pjesma hvale koja se neprestano uzdiže k tebi, da svaki dah bude zahvala, da svaki pokret bude obožavanje, da svako djelo bude izraz moje ljubavi prema tebi i odgovor na tvoju neizmjernu ljubav prema meni. Oče, molim te za sve obitelji u Hrvatskoj danas, za svaki dom, za svaki bračni par, za sve roditelje koji odgajaju djecu, za sve koji nose odgovornost skrbi za svoje najmilije. Ojačaj ih, daj im mudrost, strpljenje i ljubav koja ne prestaje. Pomozi im da grade domove na čvrstom temelju tvoje riječi, domove gdje vlada ljubav, poštovanje, razumijevanje i oprost, domove gdje se moli zajedno, gdje se dijeli radost i tuga, gdje se slavi život i gdje se traži tvoje lice u svemu. Jer znam da ako ti ne gradiš kuću, uzalud se trude graditelji. Ako ti ne čuvaš grad, uzalud bdije stražar. Molim te posebno za sve one koji su danas sami, koji nemaju obitelj ili su daleko od svojih najmilijih, za udovce i udovice, za one koji žive u samoći i koji osjećaju težinu tog tereta. Budi ti njihov prijatelj, njihova obitelj, njihova utjeha. Neka osjete tvoju blizinu na poseban način. Neka znaju da ti nikada ne napuštaš ni ne ostavljaš one koji ti se utječu, da si ti onaj koji sudi za siročad i koji brani udovicu, koji podiže siromahe iz praha i koji uzdiže ništavne iz blata da ih posadi uz knezove svog naroda. Gospodine, molim te za sve koji danas idu na posao, za sve radnike, za sve koji služe ovoj zemlji na različite načine, bilo u uredima ili na gradilištima, u bolnicama ili školama, u prodavaonicama ili na poljima. Blagoslovi rad njihovih ruku, daj im snagu za zadatke koje imaju, zaštiti ih od nesreća, daj im pravedne poslodavce i dobre odnose sa kolegama. Neka njihov rad bude blagoslov ne samo za njih same, već i za društvo u kojem žive. I pomozi im da u svemu što rade, rade kao za Gospoda, a ne za ljude, znajući da će od Gospoda primiti nagradu, jer ti Gospodaru služe. Molim te, Oče, za sve koji su danas bez posla, koji traže zaposlenje, koji se bore sa financijskim poteškoćama, koji ne znaju kako će podmiriti račune ili prehraniti svoju djecu. Ti si Jehova Ireh, Bog koji opskrbljuje, i molim te, otvori vrata mogućnosti za njih. Daj im mudrost da pronađu prilike, daj im hrabrost da ne odustanu, daj im vjeru da se pouzdaju u tebe, čak i kada stvari izgledaju beznadnim, jer ti brineš o pticama nebeskim koje ne siju ni žanju, a ipak ih ti hraniš. Koliko si više vrijedni mi, tvoja djeca, za koje si dao svog vlastitog sina. Gospodine Isuse, molim te da danas budem posebno svjestan tvoje milosti koja me nosi, koja me opraška, koja me obnavlja, koja mi daje novu šansu svaki dan, jer znam da nema tvoje milosti, bio bih izgubljen, da nema tvoje ljubavi, bio bih bez nade, da nema tvoje žrtve na križu, bio bih zarobljen u svojim grijesima bez mogućnosti spasenja, ali zahvaljujući tebi, slobodan sam, oprošten sam, nov sam, imam budućnost i imam nadu koja ne razočarava, jer je tvoja ljubav izlivena u moje srce po Svetom Duhu koji mi je dan. Molim te, Gospodine, pomozi mi da nikada ne uzmem tvoju milost zdravo zagotavo, da nikada ne zaboravim cijenu koju si platio za moje spasenje, da uvijek živim u zahvalnosti za ono što si učinio za mene i da moj život bude odgovor na tu nevjerojatnu ljubav, ne zato što moram ili jer se osjećam dužnim, već zato što želim, zato što volim te, zato što si ti postao sve za mene i ja želim biti sve za tebe, koliko god je to moguće u mom nesavršenom ljudskom stanju. Oče nebeski, molim te da me naučiš živjeti jednostavno, ali duboko, da ne komplikujem ono što si ti učinio jednostavnim, da ne jurim za stvarima koje ne zadovoljavaju dušu, da ne gubim vrijeme na ono što nema vječnu vrijednost, već da usredotočim svoj život na ono što je bitno,
na odnos s tobom, na ljubav prema ljudima, na služenje tvom kraljevstvu, na širenje tvoje ljubavi u svijetu koji očajnički treba čuti da postoji Bog koji voli, koji oprašta, koji daje novi početak svakome tko dođe k njemu s pokajnim srcem. Molim te za sve misionare, za sve svećenike, za sve pastore i propovjednike, za sve koji su posvetili svoje živote propovjedanju evanđelja i služenju narodu. Ojačaj ih, ohrabri ih, zaštiti ih, daj im mudrost i snagu za njihovu službu. Pomozi im da ostanu vjerni pozivu koji su primili, da ne klonu u dobrom dijelu, da ne izgube strast i viziju i podigni nove radnike za žetvu koja je velika, a radnika malo. Gospodine, molim te za crkvu, za tvoj narod širom svijeta i posebno ovdje u Hrvatskoj, da bude jedinstvena u ljubavi, iako ima različitost u izražavanju, da bude svjetlost koja sjaji u ovom mračnom svijetu, da bude grad na brdu koji se ne može sakriti, da bude sol zemlje koja donosi okus i spriječava propadanje. Molim te, očisti crkvu od svega što nije od tebe i napuni je svojim duhom, svojom ljubavlju, svojom milošću, svojom istinom. Molim te, Oče, za sve koji danas donose važne odluke, za one koji imaju autoritet i moć, daj im mudrost, integritet, hrabrost da čine pravo, da stoje za istinu, da služe dobru zajednice, a ne vlastitim interesima. Pomozi im da vide svoju poziciju kao službu, a ne kao privilegiju. Gospodine, molim te da ovaj dan bude dan u kojem učim nešto novo o tebi, dan u kojem rastem u milosti i poznavanju Gospoda i Spasitelja Isusa Krista, dan u kojem moja vjera postaje jača, moja nada postaje sigurnija, moja ljubav postaje dublja, jer ne želim stagnirati u duhovnom životu, želim rasti, želim sazrijevati, želim postajati sve više kao ti. I sada, Oče nebeski, dok zaključujem ovu molitvu, ali ne i svoj razgovor s tobom, jer želim hodati s tobom kroz cijeli ovaj dan, zahvaljujem ti za sve, za tvoju ljubav, za tvoju milost, za tvoju vjernost, za tvoju zaštitu, za tvoju prisutnost, za svako obećanje tvoje riječi, za spasenje kroz Isusa Krista, za Svetog Duha koji živi u meni, za nadu koju imam, za budućnost koja me čeka, za vječni život koji posjedujem kroz vjeru u tebe. Polažem ovaj dan u tvoje ruke, sebe, svoju obitelj, svoj narod, svoju zemlju, cijeli svijet i molim te da tvoja volja bude učinjena na zemlji kao što je na nebu, da tvoje kraljevstvo dođe, da tvoje ime bude posvećeno, da tvoja slava ispuni cijelu zemlju kao što vode ispunjavaju more. I dok čekam taj dan, kada će sve biti podložno tebi, kada će svako koljeno prkloniti i svaki jezik ispovjediti da si ti Gospodar, slavim te danas, obožavam te danas, predajem ti se danas i biram hodati s tobom danas i svaki dan koji mi daš na ovoj zemlji. Zahvaljujem ti, Gospodine moj i Bože moj, za ovaj nov dan, za novu milost, za nove prilike i predajem sve tebi u ime Isusa Krista, mog Gospodara i Spasitelja, kroz kojeg imam pristup tebi, kroz čiju krv sam opravdan, otkupljen i oslobođen. U njegovom silnom i prekrasnom imenu molim. Amen.